Muzil će uvijek biti pristupačan građanima bez obzira na koncesiju, kaže pročelnik Pulskog ureda za prostorno uređenje. Da li će neko ko bude došao ovdje dobiti koncesiju, kao što je to bilo sa Engleskom ili Velikom Britanijom u Hong Kongu, koji su imali 99 godina Hong Kong pod upravljanjem, i šta se desilo? Niti jedan Kinez nije izumro.